Kao velike i svjetle ciljeve pobožnosti, nadbiskup Hranić istaknuo je sačuvati vjeru i čistoću mladeži, spasiti obitelji, posvetiti ih i otvoriti srca u ljubavi prema svakom čovjeku, te gajiti ljubav prema Svetoj crkvi i Bogu. Blažena Djevica Marija spremno uočava naše potrebe, da je ona doista majka koja s nama osjeća i da Bog svojih nikada ne ostavlja same. S druge strane, Isus dolazi u jedne seoske svatove i na taj način i tu čini svoje prvo čudo. I na taj način kao da govori o vrijednosti i o dostojanstvu braka i obitelji. Stotine vjernika unatoč magli i prohladnom vremenu danas se došlo pomoliti Gospi brze pomoći. Mnogi upravo u njoj i Bogu pronalaze utjehu u teškim trenucima, ali nadahnuće i novu nadu. Kući nam puno. Prije 2 godine sin mi je pucao prijatelja nenamjerno, ali tako sam Gospu samo zvala, Gospe brzo pomagaj, tako da je dečko jedva se izvukao, ali se izvukao. Onda smo prošle godine došli i zahvalili. Evo sad je to njegov sin tu sa mnom. Puno. U duhovnom i tjelesnom, fizičkom, otkad sam se ponovno rodila spoznajući za Boga i vjeru, ja mogu reći da živim normalno. Bez vjere ne bi mogla ni živjeti ni disati. Vjera je dar Božji, taj dar sam primila na krštenju i taj dar vjere raste u meni. I bez vjere u Isusa Krista i bez Marije ne bi mogli živjeti, ići naprijed. Daj mi snage i što ja znam, za bolju budućnost, za bolje život dalje. Nadbiskup je tijekom obraćanja vjernicima stavio naglasak na potrebu vraćanja molitve u obitelj, te vraćanje jedni drugima, ali i Bogu. Treća bitna dimenzija života crkve je služenje u ljubavi. Ne znam gdje se više služi u ljubavi nego li u obitelji i u bračnom zajedništvu. Koliko god mogli mi to relativizirati, ali nema mjesta čišće ljubavi od bračne i obiteljske ljubavi. Tu se ipak najmanje mjeri apotekarskom vagom, kako ti meni, tako ja tebi, koliko ti meni, toliko ja tebi, nego se jednostavno daruje velikodušno u ljubavi. I zato je obiteljsko zajedništvo i bračna ljubav mjerilo i nadahnuće za svaki drugi oblik zajedništva. Vjernici svetište Gospe brze pomoći u istoimenoj župi pohode već punih 56 godina, kada su u Slavonski Brod došle sestre Uršulinke koje su sa sobom donijele sliku Gospe brze pomoći.